DPS-a uvijek daju šlagvort da saopštim nešto što će dodatno potvrditi ispravnost naših stavova. Dakle, pomenuli ste određene privatne inicijative koje se realizuju na području grada i na vodno postojanje smještajnih kapaciteta koji su dovoljni za potrebe Cetinja. Evo, ja vam predlažem da u ovom trenutku pokušate da nađete smještaj na Cetinju, vjerujte da ćete imati ozbiljan problem da nađete adekvatan smještaj. Pomenuli ste privatnu inicijativu na Njegušima. Ja sam kao odbornik prije nekoliko mjeseci uputio kabinetu gradonačelnika prije Stonice pitanje da me konkretno informiše o tome koji su rezultati stimulativnih mjera i paketa koje je donijela prije Stonica glasovima i poziciji i opozicije. Vjerujte da nisam dobio niti jedan jedini podatak o ugovorima sklopljenim za korištenje stimulativnih mjera. To govori o tome koliko je prije Stonica doprinijela izgradnji postojećih ili onih kapaciteta koji su u ovom trenutku gradi. Za vas još jedan vrlo bitan podatak. Ako napravimo komparaciju 2010. 2017. broj zaposlenih na Cetinju, imamo negativan trend. Vrijeme. Mislim da to najbolje govori o tome koliko je prije Stonica uradila na polju zapošljavanja lokalnog stanovništva. Hvala.